Ova akcija je dio kampanje Dosta je izađi na izbore, kojeg su pravo na grad i zelena akcija pokrenuli se još desetak zagrebačkih udruga i građanskih inicijativa. Tema ove akcije je prostorno uređenje, zapravo kaos u cijelom sustavu urbanizma. Začina kao zelena zona, dakle Z4, javna gradska površina. Tu su vrlo ograničene inače mogućnosti za izgradnju, dakle vrlo mala količina je moguća i to prvenstveno neke javne i društvene i sportsko-rekreacijske namjene. Međutim, prije godinu dana su vladajuće stranke u Zagrebu, dakle Bandić Milan 365 i HDZ, pokušali prenamijeniti i ovu i još 90 drugih zona u zapravo stambene, imaju kvalitetne i uređene zelene površine, da imaju kvalitetne i uređene sportsko-rekreacijske zone, da imaju kvalitetne prostore društvene namjene. Ono što se u praksi događa je da se pušta da te zone propadaju, da zapravo postaju šikare. Slično se događa i sa recimo starim, bivšim napuštenim industrijskim objektima, koji se također puštaju da propadaju, postanu takozvani štakornjaci. U konačnici građanima onda i te zone, te površine postaju strane, ne doživljavaju ih vrijednima, ne doživljavaju kao svojima. Tada se javljaju različiti investitori koji u sprezi sa gradskom upravom jednostavno iniciraju prenamjenu tih zemljišta i onda niču stambene zone. Ja ću se samo kratko nadovezati na Bernarda. Podsjetit ću da prošle godine je 20.000 stanovnika Zagreba se okupilo na Trgu Bana Jelačića kako bi protestirali protiv izmjena i dopuna GUP-a, odnosno verzije izmjena i dopuna GUP-a koje su došle na skupštinu u sam osvit pandemije, od kada pomalo zaboravljamo što se sve dešavalo prije. Naime, u tom prijedlogu izmjena su HDZ i Bandić Milan 365 htjeli prenamijeniti pola milijuna kvadrata zelenih površina i površina društvene namjene u gradu Zagrebu kako bi pogodovali određenim investitorima. Kako je bilo za Ravno.